Jutros je na Filozofskom fakultetu održan stručni simpozij na temu najčešćih psihičkih poremećaja i bolesti, među kojima prednjači depresija. Tu su i anksiozni poremećaji, danas sve češće reakcije na stres, poremećaj i prilagodbe radi niza stresnih situacija, životnih promjena kojima smo svakodnevno izloženi. Prema nekim procjenama, depresija će do 2020. godine biti najučestalija bolest i veliki javnozdravstveni problem. Posljednjih nekoliko godina uporaba antidepresiva i anksiolitika sve češća i među građanima Hrvatske. Mi uvijek, bez obzira što ih sa svoje stručne strane propisujemo, mi uvijek naglašavamo da su to samo sredstva koja ljudi trebaju koristiti u početnim fazama dok ne krenu u psihoterapijske tretmane. Ove se godine obilježavanjem Dana mentalnog zdravlja posebno želi ukazati na dostojanstvo bolesnika s mentalnim poteškoćama te pozvati građane da bez srama potraže pomoć i ne trpe psihičku bol. Psihoterapija je danas dostupna na našoj klinici za psihijatriju KBC-a Rijeka, ne toliko u individualnom obimu, ali u grupno psihoterapijskom obimu je dostupna. Imamo niz dnevno bolničkih programa za različite skupine mentalnih poremećaja. U ostatku tjedna Mental Fest donosi niz događaja. Ono što bi građanima bilo vrlo zanimljivo, to je izložba u ZTC-u likovnih radova pacijenata sa klinike za psihijatriju. Sutra, dakle u srijedu, u kafiću Dnevni boravak je živa knjižnica. Pozivamo građane da dođu pročitati koju živu knjigu u 16.30. Zainteresirani građani će tako do kraja tjedna od 10 do 12 sati moći posjetiti specijalističku psihijatrijsku ambulantu Riječkog KBC-a bez uputnice i zatražiti savjet i pomoć za sebe ili člana obitelji.